Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Kršćanska braćo i sestre, dragi moji Zagorčani, slavimo 14. nedjelju kroz godinu. S nama preko Hrvatske televizije i malih ekrana su danas uključena u ovu svetu misu svojim molitvama tolika naša braća i sestre. Zato na početku ove svete mise svi mi ovdje nazočni iz ovoga našega dragoga i lijepoga Zagvozda, iz naše drage Imotske krajine, iza ovoga našega dičnoga Biokova, upućujemo svim našim sunarodnjacima diljem Hrvatske domovine, posebno diljem svijeta, raseljenima, najsrdačnije pozdrave. Upućujemo posebni pozdrav preko Hrvatske televizije danas svim našim hrvatskim braniteljima, posebno invalidima Domovinskog rata, koje volimo, koje poštivamo, koje cijenimo, kojima navijeke zahvalni za njihove žrtve ostajemo, a za naše poginule branitelje domovine i crkve naše molitve i Gospi Karmelskoj dragome Bogu danas na poseban način upućujemo, da nađu u Bogu svoj vječni mir i vječnu nagradu. Upućujemo srdačne pozdrave svim našim bolesnicima, kako u našoj župi Zagvozd, tako i svim našim bolesnicima po staračkim domovima, po našim hrvatskim bolnicama, po obiteljskim kućama. Dragi naši bolesnici, vi ste suobličeni slici Sina Božjega kao patnici, ali mi za vas danas molimo i vaše boli s vama u mislima i molitvama želimo podijeliti. Srdačan pozdrav upućujemo svojoj braći i sestrama u našoj Herceg Bosni, čijoj smo granici blizu, svoj našoj braći i sestrama u ostalim okolnim državama koji nas danas prate preko malih ekrana. Dakle, kao velika Isusova obitelj, slavimo svetu misu, Kristu Gospodinu na spomen, nama živima na Božji blagoslov, a našim pokojnima za vječni mir.